Drage Riječanke i Riječani, Fjumanke i Fjumani, SDP-ovke i SDP-ovci, drugarice i drugovi, živio praznik rada! Dvije godine zbog pandemije nismo se mogli družiti i živjeti bolje, kako bi ljudi mogli živjeti od svojega rada. Vlada je prije dosta mjeseci slavodobitno najavila velike izmjene zakona o radu. Da govorimo o pravima radnika. Ali mi ćemo to promijeniti. Pretvorit ćemo prvo ovu godinu u godinu borbe za rad. A onda, kada na izborima dobijemo vaše povjerenje, čitav mandat posvetit ćemo tome kako ne samo poboljšati prava radnika, nego prije svega osigurati ono što je ključno. Da svi oni koji danas žive od svojega rada ili od više desetljetnog rada kojim je trebao osigurati adekvatnu mirovinu, mogu od toga što su zaradili adekvatno živjeti. Aj! Pa dobar te. Hvala i sve.